Većina građana ovih će se dana umjesto zapadnoevropskim skijalištima morati zadovoljiti Platkom, koji je danas bio prepun izletnika i ljubitelja snijega. Već dolaskom na asfaltirano parkiralište dalo se zaključiti kako će popularno riječko zimsko odredište biti prava vikend meka roditeljima s djecom. Skijanje, grudanje, sanjkanje, izrada snjegovića, aktivnosti su kojima su uživali oni najmlađi. Prvo smo se ovdje malo skijali, pa tamo smo išli se sanjkat, ja i tata i tako. Bilo je sve skupa lijepo jako, lijep dan i to. Snjega ima dovoljno za skijat se? Da, ima dovoljno, jako. I za radit grude. Dobro i dobro mi je, još bolje mi je, dobro. Zašto voliš snijeg? Jer se možemo grudati, sanjkati i možemo skijati. Bilo mi je lijepo tu na Platku. Što si sve radio? Grudao se, sanjkao. Bila sam na skijama, pa sam se skijala s bratićem. I onda mi je bila tu prijateljica, mislim nije mi prijateljica, nego pa sam se igrala s njom, pa smo jeli sendvič. Dobra je vijest za roditelje da će tijekom školskih praznika Platak raditi svakodnevno. Imamo baby lift otvoren, imamo traku otvorenu, imamo sanjkalište na Prebenišu, najem opreme danas radi, tako da je, ljudi su zadovoljni i vrijeme je predivno, u Grobničkim Alpama su. Grobničke Alpe najviše su radosti donijele djeci, no da je malo više sadržaja ponude za roditelje ne bi bilo na odmet. Da postoji interes, neki komercijalni, sve bi to bilo drugačije. Ja se nadam da će jednog dana i biti kad se uvjeti za to stvore, a smatram da bi to prvo trebale riješiti ključne općine ili vlasnici toga, a onda bi i ostali obrtnici i privatnici bili zainteresirani za daljnje ulaganja. I dok su djeca uživala u zimskim radostima, oni stari morali su se zadovoljiti pokojim toplim napitkom, jer žičara nije radila. Ono što me veseli posebno, malo sam na parkingu pogledao registracije cijele Hrvatske, dakle danas je cijela Hrvatska na Platku i to je cilj, da Platak bude nacionalno izletište, da dođu, da nam još malo više snijega, da možemo Radeševo otvoriti, onda bi zadovoljstvo bilo potpuno. Nažalost, ni sljedećih dana nema naznaka za nešto hladnije vrijeme, no na ugodnih 3 stupnja iznad nule danas nitko nije bio nesretan.